shvatiti u kakvom vremenu živimo. Ovo što je izvješće SOA-e pokazano, što su bile rasprave na Odboru za nacionalnu sigurnost Hrvatskog sabora, isto jasno govori o dvije identificirane skupine sa liderima, sa ljudima koji su oko njih, sa ciljem rušenja ustavnog poretka nasilnim putem. To je tu, među nama. Nije to nešto što predstavlja nekakav strah ili bojazan da bi se ugrozilo demokratske vrednote Hrvatske, ali takve pojave su tu u konačnici. Imali ste i političke stranke koje su dolazile pred HDZ raditi neke političke prosvjede, da bi među njima bili ljudi koji su imali pripremljene molotovljove koktele. Pa nije to bilo prije 100 godina, prije par mjeseci. To je tu među nama, o tome ćemo progovarati, govoriti, jasno artikulirati, osuđivati, a službe će se baviti s time. Ne mislite da to daje možda ideje drugima? Da, to sam htio pitati. A što mislite, da njima treba neka veća inspiracija? Vidimo da ljudi djeluju. Ne djeluju javno, moramo osvijestiti javnost da postoje ljudi koji se bave tim. Prijete, koji se okupljaju, koji imaju neke planove koji nisu demokratskog karaktera, niti su miroljubivog karaktera. Da li ste vi ostali sigurni? Da. Ugledni stručnjak za novu TV.